Još davne 1836. godine u Vugrovcu je otvorena pučka škola, koja se ubraja među najstarije prigorske škole u Zagrebačkoj županiji. Njen prvi svjetovni učitelj Đuro Popović u drugoj polovici 19. stoljeća bio je nadasve poznat, napredan i vrstan pedagog kojeg je iznjedrila ova sredina. Godine 2006. proširena i modernizirana školska zgrada u Vugrovcu, pa su time donekle osigurani suvremeniji uvjeti odgojno-obrazovnog rada za približno 400 učenika. Vugrovečka škola danas obilježava 186. obljetnicu od svog utemeljenja. U ovoj začudnoj ljepoti svima nama drage i domaće autentične prigorske sredine, mi danas pridodujemo još jedan sjajni biser, duhovni ukras i urez od potresa obnovljenu, nadograđenu, modernu i suvremeno opremljenu školu Vugrovec. Rekao sam to više puta, da nema ljepših trenutaka u ovom poslu nego otvarati novu školu ili novi dječji vrtić. I doista to mislim. I evo, doista, poštovani gospodine Vuger, vjerujem da ste i vi sretni i zadovoljni, vjerujem da su to tako isto tako vaši zaposlenici, odnosno nastavnici, administrativno osoblje, evo tu glavni bivšeg ravnatelja škole, koji vjerujem isto tako da je sretan i zadovoljan da je ova škola konstrukcijski ojačana, da je nadograđena sa novim katom, da je sa 11 razreda koje je imala do sada povećana na 20 razreda, tako da je gotovo su dvostruko povećani kapaciteti kako bi mogli primiti djecu iz ovog prigorskog kraja. A posebice je ovaj prigorski kraj ne samo da tu smanjuje stanovništvo, nego dapače povećava se. I on živi i bitno je da živi, a srce svake lokalne zajednice je upravo škola. I ova škola koja je jedna od najstarijih u Zagrebu, gotovo 200 godina stara škola, je doista u pravom smislu te riječi nova škola. Znači ona je pojačana, tako da može izdržati i jači potres od onog koji je oštetio nažalost Zagreb. Ona je energetski obnovljena, tako da može štediti energiju u ova teška energetska vremena. Ona je kvalitetniji prostor za boravak djece i nastavnika, to jest učenika, a ona je isto tako i modernizirana sa najsuvremenijom opremom, tako da taj nastavni program bude na najkvalitetnijoj i najvišoj razini.